Nosioci izborne liste Novi Pazar protiv nasilja, Marinika Tepić, Benjamin Birđezlić, razgovarali su sa građanima Novog Pazara na gradskom šetalištu. Najveća borba ovog trenutka u Srbiji je kako preživjeti i tu borbu vodi svaka porodica, svakodnevno rečeno je na današnjem skupu. Lista Novi Pazar protiv nasilja, Marinika Tepić, Benjamin Birđezlić, na listiću za lokalne izbore u Novom Pazaru nalazi se pod brojem 7.